1981. godine Ronald Reagan je postao predsjednik Amerike. U Vatikanu je izvršen atentat na papu Ivana Pavla II. U Međugorju se, prema svjedočenju šestero djece, ukazala Majka Božja. Diana Spencer udala se za princa Charlesa. U Americi je rođena prva beba iz epruvete. A te godine umrli su kardinal Franjo Šeper, Miroslav Krleža i Natalie Wood. U životu junaka ove priče monsignora Josipa Devčića, 1981. bila je godina u kojoj se zbio događaj po kojemu će biti upamćen u svijesti velikoga dijela hrvatskoga naroda. Rođen je u Mihaljevcima, gimnaziju je završio u Požegi, studirao je na Bogoslovnom fakultetu u Zagrebu, a svećani, mladomisnički blagoslov novozaređenih svećenika Zagrebačke biskupije bio je u travnju 1970. 3. svibnja 1970. bila je mlada misa velečasnoga Josipa Devčića u crkvi Svete Terezije Avilske u Požegi. Tad su mlade mise u Istinu bile jedne velike svečanosti. Jedna velika svečanost u uređenju, u pripremanju pjevača, djece, recitacija, pozdrava. Da jednostavno je čovjek se osjećao, Bože, da li sam ja to zaslužio, što je to? Meni razrednik u gimnaziji bio profesor Nino Duganđija. On je ateista. I po nacionalnosti je Srbin. Bio je dobar profesor i dobar predavač. Poslao me jednu čestitku gdje mi je napisao da je bio prisutan na mojoj mladoj misi. Kaže, iznenadio sam se koliki broj građana te ispratilo i dočekalo. Pun Terezinski trg je bio pun svijeta tada. Kaže, ja sam vani kod Luke stajao i pratio tebe i čestitam ti. 1972. imenovan je župnikom župe Svetoga Mihajla Arhanđela u Stražemanu. Mladi, agilni svećenik, od početka svoga djelovanja bio je pun ideja kako djelovati. Vjernici su ga odmah prihvatili kao svoga duhovnoga vođu. Pa rekao bih da je to svećenik koji je u istinu došao ovdje u ovaj naš mali kraj, koji je imao istinu u sebi i ta istina je sve privlačila. Mi smo bili zbunjeni s onom što je sa strane često dolazilo. Ja sam kao osnovac, evo tako, osjetio da je to svećenik koji ima istinu i ja sam imao priliku otići u Njemačku jer mi je otac radio tamo i porijeklom sam iz Njemačke. Trebalo je sam dati potpis 76. kad sam završio osnovnu školu, nisam mogao otići. A toliko sam bio vezan za ovaj kraj, za župnika, za prijatelje koji smo se okupljali svaki dan, i odrasli, i mladež, i djeca. Tu smo bili svi kao u jednoj oazi i tu smo se osjećali snažni. I tako da u tome svemu on je vodio i stvarao time nama mogućnost da se kompletno razvijamo. Ponajprije kao vjernik, kao katolik, a onda kao čovjek poštenja, kao čovjek Hrvat koji svoje voli, poštiva i tuđe cijeni. Ono što je uvijek bila odlika nas Hrvata. Ja sam njega dočekao kao srednjoškolac 72. godine ovdje. Je počeo sa mladima raditi. Radio je duhovno, moralno, vjera, ufanja, ljubav. Sve je to bilo među nama i mi smo njega, odnosno i ljudi, su njega držali kao jednog čovjeka, velikog svećenika. I naravno, to se i vidi njegov cijeli boravak u Stražemanu, znači nije otišao odavde. Crkva je Božji hram, crkva je suradnja između, čak bi se usudio reći, između mučenika, između svetaca, između puka. Crkva je suradnja između župnika i župljana, što je gospodinu Jozi jako brzo uspjelo napraviti. Tako da čim je došao, okupljao je mladež, uče ih je kako se ljubi Bog i domovina. Zajedno sa župljanima odlučio je temeljito obnoviti crkvu, a nakon izvanjske obnove pristupili su idejnom rješenju unutrašnjosti.
Angažirao je poznatoga slikara i kipara Antu Starčevića, te mu naručio da u tehnici mozaika izradi hrvatske političke i vjerske velikane. Čim sam imao mladu misu, crkva Mihajlicova je bila dosta mala. I u razgovoru sa svojim župnikom sam predložio da pokušamo crkvu proširiti, jer ne mogu stati svake nedelje na svetoj misiji. Župnik je to odobrio. Ja sam našao projektanta koji je projektirao veću crkvu i nadbiskup Kukarić me je tu godinu dana ostavio, ne rasporedivši službu kapelansku, da budem u Požegi i u Mihajljevcima da vodim brigu o gradnji te crkve. Tada sam ne htio nešto vrijednoga staviti u tu crkvu. Pitam profesora Ivandiju da mi preporuči slikara. Ivandija mi kaže, znam jedini još živući za presko sliku je Ivo Režek. To je bio jedan čovjek pun duha, humora, viceva. Toliko mi se približio, toliko je bio drag radeći tu presko sliku za Mihajljevce, da smo ostali prijatelji i nekako se počeli družiti. A ja upravo sam dobio dekret za župnika u Stržeman i dolazi on k meni i pita me kako ću tu, što ću raditi. Rekao, treba cijelu crkvu najprije prekriti, obnoviti izvana i iznutra, a odmah ćemo usporedo raditi i prema novom duhu koncilskome stvarati novo svetište i uređenje oltara kako je već tada bilo propisano. On mi je onda dovezo profesora Antu Starčevića i njega preporučio. I od tada je zapravo to moje poznanstvo sa tim umjetnicima. Kardinal Franjo Šeper, kao predstojnik za kongregaciju vjere, bio je najviše pozicionirani hrvatski crkveni velikodostojnik u povijesti crkve. Nakon zamolbe mladoga Devčića, Šeper pristaje iz Vatikana doći u Stražeman i blagosloviti crkvu. 6. rujna 1981. održana je veličanstvena svečanost uz nazočnost nekoliko tisuća vjernika. Prigodni recital napisao je poznati hrvatski književnik Zlatko Tomičić. Kardinal Šeper napisao je dirljivo svjedočanstvo o tome događaju. Pa narod je bio oduševljen, to je bilo nešto posebno, to je bilo jedno veliko iznenađenje da takav čovjek iz Vatikana odmah iza Svetog Oca Pape da dolaze ovdje u našo malo mjesto župu. To su čak i svećenici bili mnogi iznenađeni kako je župnik mogao dobiti ga da dođe ovdje na posvetu crkve. Ljudi su bili oduševljeni, to je bila organizacija, okupili su se svi, svatko je dao svoj neki doprinos u spremanju organizaciji, folklor, pjevači, pripreme sve koje su trebali za svetu misu, kićenje i veselje koje je bilo. To je bilo nešto što se u dva života doživi, ne u jednom. Na dan posvete ovoga hrama u službi župnika
da pozdrave i da povijede zajednice stadionarske grupe mogu postaviti ovako brojan i cijeljniku Božjega naroda na čelu s njegovim pastirima. Ova crkva koja se prvi puta spominje 1332. godine, dakle prije 1689. godina, živa je slika vjekova koji su prokujali sreća i nesreća, radosti i tuge, pobjeda i poraza. Crkve da se možemo klanjati Otcu u duhu isti. Dana 7. mjeseca svećenik Ezra donese zakon pred zbor ljudi, žena i svi koji su bili sposobni razumjeti ga. I na trgu koji je pred vodenim vratima. Braćo, Božja ste građevina, po milosti Božoj koja mi je dana, ja kao mudri graditelj postavim temelj, a drugi nas iđuje. Ali svaki neka pazi kako nas iđuje. Jer niko ne može postaviti drugoga temelja osim onoga koji je postavljen, a taj je Isus Krist. Podim vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Večerno slavimo posvetu ovoga doma, pomolimo se ponizno Gospodinu Bogu našemu, na blagoslovi ovu vodu, njome ćemo poškropiti u znak pokore i spomen krštenja same sebe. Pomogao nas Gospodin svojom milošću, da budemo potrošni duhom koga smo primili, te vjerni ostanemo u njegove krati. Sada dok posvetitelj škropi narod i zidove crkve, zbor će pjevati. Sve je prošlo u najboljem redu. Svi su došli i otišli zadovoljni, ali nakon samo nekoliko dana započeo je medijski i svaki drugi pakao za velečasnoga Devčića i njegove župljane. Počela je prava partijska i medijska hajka na velečasnoga Devčića. Nije bilo novine u komunističkoj Jugoslaviji koja nije unaprijed osudila ideju svećenika da na mozaiku budu, kako su navodili, ratni zločinac Stepinac i ustaša Merc. Nije im, recimo, bilo važno što je Merc umro prije uspostave ustaškoga pokreta. Izvršno vijeće sabora, Subnor, organizacije Socijalističkoga saveza radnoga naroda, zborovi radnih ljudi i škole, a po direktivi partije, održavale su sastanke na kojima su najoštrije osuđivali svećenika koji se usudio staviti u crkvu, po njima, zločince. Župnik je pozvan istražnome sucu u Slavonskoj Požegi, koji ga je osudio na 2 mjeseca zatvora. Kaznu je odslužio u istražnom zatvoru u Požegi. Bez obzira na pisma koja su Republičkom zavodu za zaštitu spomenika kulture slali kardinal Kuharić i biskup Kokša, naloženo je da se likovi kardinala Stepinca i Ivana Merca unište. Nije pomogla ni činjenica da su svi vjernici Stražemana potpisali molbu župnika izvršnom vijeću sabora da se umjetnine ne uništavaju. Imao je ogromnu potporu svojih župljana i svekolike hrvatske javnosti, ali partija je angažirala neke koji su mu se obraćali najvulgarnijim riječima i prijetnjama.
jedan nepotpisan junak između ostaloga je napisao. Zbog toga nadam se da ću uspjeti da vas lično likvidiram. 1981. smo završili postavljanjem svih likova na našem mozaiku. S lijeve strane Hrvatske kraljeve, s desne Hrvatske blaženike i crkvene dostojanstvenike. I nakon posvete crkve, nakon one velike hajke protiv ovoga mozaika, kojima su posebno smetali lik blaženika Alojzija i Ivana Merca, htjeli su najprije sve skupa to uništiti, rušiti, ukloniti. No ipak se valjda i tada našao netko pametan, pa se savjetovali sa konzervatorskim odjelom u Osijeku i tu se našao jedna osoba, jedan umjetnik koji je došao ovdje i jednostavno s bojom za bicikle premazao lik blaženog Alojzija i blaženog Ivana Merca, a tvrdeći njima da će ta boja uništiti taj mozaik, da će nestati. 80. godina o tome se raspravljalo u Zavodu za zaštitu spomenika kulture u Tvrđi, gdje sam ja bio zaposlenik. I tu je bilo pitanje mozaika koje je radio gospodin Starčević, akademski kipar. Jedan dio, nazovimo stručnjaka, je tvrdio da mozaik ne ide u baroknu crkvu. Zapravo razlog je bio pravi što je gore bio na mozaiku prikazan Merc i Alojzije Stepinac. I to za jednu godinu dana smo mi otezali do izvršenja, jer veliki pritisak bio da se to sruši. Međutim, tadašnji šef partije Vrhovec je rekao da se ne smije rušiti, neka se to riješi kako god znaju drugovi iz partije. Pa su me pozvali tamo. Ja sam njima već imao za sebe pripremljenu tehnologiju i iznio sam kako to treba riješiti, obzirom sam bio i godinu dana i na specijalizaciji kao restaurator, znači to je moj posao, ja to znam. Ja sam rekao, ako ćete s krampovima i sa macolama to rušiti, šta će vam restaurator? To se može napraviti tako i tako. I onda sam im iznio uvjerljivu kemiju i način retuša kakav je njima bio poznat iz doba druga Tita. I zna se, posle rata ko se slikao sa drugom Titom pa kasnije ugazio pauka, toga su retuširali. Onda sam ja njima rekao da se to može tako retuširati, ali oni će to struga, pa kam to je onda za vas kazneno djelo, pa onda vi to je vaš već problem. Ja kažem, to može tako, ali sigurno kad se to premaže sa fluorovodičnom kiselinom koja nagriza staklo i onda se to lijepo sa specijalnom bojom poništi, znači pređe svaka pločica bojom pozadine i to će biti kao da nikad nije ni bilo, nestaće. Oni kažu, ako je tako, može. I onda sam ja, naravno, otišao u Stražeman, pogledao šta se tamo događa. Naravno, oni su već pripremili kamione pune skele, naravno, macola, krampova i svega ostalog. Sam rekao, neće trebati ništa, uzeli smo ljestve. Sigurno da je bilo tu određeni tu i treme i što će biti, kako će biti. Posebno smo, nismo se bojali toliko za sebe, nego da nam neće razbiti crkvu, da nam neće, jer se bilo prijetnji da će se mozaik uništiti, da će župnik otići na dugogodišnju robiju, a s druge strane, što će biti na koncu s nama koji smo u tome više sudjeli, što će biti s ljudima, bili smo pripravni na to sve. Gledaju oni te moje kutije, odnosno pikse sa tim kemikalijama, naravno, ja sam uzeo najobičniji lak za bicikle, znači plavu, crnu, i još nekoliko tih boja. Uglavnom, svaku sam malo sipao amonijaka, on tuče jako u nos, malo acetona, malo amonijaka.
I to je gore onako plivalo na površini. Inače, amonijak je dobar kad se umiješa lak boju, dobija veći sjaj. Onda sam mi to gurno pod nos da malo pomiriš. A u ovoj jednoj piksi rekao sam da se, što je istina, vlada su oni provjerili. Ovo, vidite, ovo je vosak, utaperka, tu se jedino može čuvati fluorovodična kiselina. I ovo je specijalni kis kojeg neće nagriz, koji je od navoštene plastike, ali ja ću svaku ploču preći prvo svojim da nagrize staklo, da bolje boja primi. Naravno, u taj aceton sam samo stavio malo bijele, čisto da malo matira podlogu. Naravno, u crkvi je bila postavljena veliki fotoaparat, tipkačica. Ja sam počeo raditi, naravno, oni pitaju, ja govorim. To je jako bilo zgodno, pritisak stravičan, ali dobro. Sačuvao sam prisebnost, pa sam sve govorio šta to ja radim. I naravno, fotograf je maltene svaki potez snima. Dolazite u tu salu, rešetke od plafona do poda otvaraju cigarete koje mu predajemo. Možda zbog okoline, prvi put u zatvor dolazim, u onom smislu iznenađenje i žalost, pa je li to moj župnik zaslužio? Ali opet neki ponos, pa bez Golgote nema ni uskrsnuća. To nas je vodilo. Proći će to, ti pritisci moraju prestati. Te prijetnje koje su išli prema njemu moraju prestati. On je nama, najužim suradnicima, znao reći, pa oni će na mene natjerat kamion pun pijeska sa nekim tamo nagovorenim i mene nema. To nas je... Toga nas je bilo strah. Sada vam, dragi naši slušatelji, prenosimo izjavu našeg uzoritog kardinala Franje Šepera, a koja se odnosi na neke nemile događaje u domovini. Govori vam sam uzoriti kardinal Franjo Šeper, bivši zagrebački nadbiskup, a sada prefet Kongregacije za nauk vjere. Kad sam prošle godine bio prihvatio poziv da u rujnu 1981. dođem u župu Stražeman, da posvetim restauriranu župnu crkvu, nisam mogao ni slutiti da će ta crkva postati tako znamenita da se njom već tjednima pune stupci svih mogućih novina, da se drže skupštine i konferencije i da je čak započet postupak kod suca za prekršaje. Župnika, velečasnog gospodina Devčića, se tereti što je u svojoj crkvi dao napraviti mozaik na kojem su prikazani naši duhovni i svjetovni velikani. Među njima se nalaze dvojica koji su uznemirili duhove. Bivši zagrebački nadbiskup kardinal Stepinac i katolički laik dr. Ivan Merz. Kardinal Alojzije Stepinac i već po nama već dobro poznatoj staroj šemi prikazan kao ratni zločinac, čak kao duhovni saučesnik ustaških pokolja, kako piše ilustrovana politika 20. listopada. Mi smo se na takvo neodgovorno etiketiranje već navikli, ali ga odlučno odbijamo. Kad sam 1958. bio primljen u privatnu audijenciju kod svetog oca pape Pija XII., on je Stepinca predavno nazvao figura eroika, herojski lik. I isti dan mi je prvi čovjek iza pape, monsignor Stardini, o Stepincu rekao figura luminozissima, presvjetli lik. Tako su gledali Stepinca najviši predstavnici katoličke crkve, tako gledamo i mi. Ja sad postavljam pitanje, s kojim pravom može netko braniti da u crkvi ili privatnom domu netko postavi ili drži sliku svoga bivšega nadbiskupa?
Valjda ne živimo u doba cezaropapizma i ikonoklasta, kada je bizantska državna vlast uništavala slike i kipove po crkvama i kažnjavala one koji su ih proizvodili. Još bih želio reći nešto o doktoru Mercu, o kojem je jedan novinar od drugoga neznalački prepisivao da je bio zločinac i čak ustaška glavešina, da su si barem malo truda dali potražiti podatke o njemu. Ime je postala parola, i to opasna parola. Da su znali da je Merc umro 1928. godine, onda ne bi mogli govoriti o nekom njegovom ustaštu i to tako visokog stepena. Čak nije mogao biti niti Stepinčev čovjek, kako piše Sarajevsko oslobođenje 25. rujna, jer je Merc umro u Zagrebu, dok je Stepinac bio još mladi student u Rimu. Doktor Merc je bio profesor i katolik, javni radnik, za kojega svi upućeni znaju da se najviše zalagao za svaku depolitizaciju katoličke akcije. Mogu reći, Merc je bio u neku ruku i mojim duhovnim učiteljem, čime se uvijek ponosim. Merc je umro, kako mi kažemo, katolici, na glasu svetosti. I ja sam još kao nadbiskup zagrebački, godine 1958. uveo proces za njegovu beatifikaciju i stoga njega u crkvi ide naslov sluge Božjeg. Od toga Merca napravili su naši novinari neko sablasno biće i zločin. Neka im Bog oprosti. Vidjet ćemo hoće li koji od njih imati kuraže da opozove svoju uvredljivu tvrdnju. Na kraju smatram da bi već bio zadnji čas da u današnje ozbiljno vrijeme prestanu neozbiljna i neodgovorna zadirkivanja na račun crkve i crkvenih lica. Udbi su crkva, a na poseban način svećenici, bili vrlo zanimljivi. Koliko je velečasni Josip Devčić bio zanimljiv u jugoslavenskoj tajnoj službi, dobro ilustrira knjiga Probušena mantija, koju je napisao UDBA-in agent Željko Bartolović. Knjigu je objavio 2004. a o junaku naše priče između ostaloga kaže: nikada Josip Devčić nije mirovao. Uvijek je poticao, organizirao, pomagao. Potom je bio posebno poznat. 1991. nakon uspostave slobodne i demokratske Hrvatske, boja sa likova Stepinca i Merca uklonjena je i od tada unutrašnjost crkve ima izgled kako su ga zamislili umjetnik i župnik. I onda 93. telefon, zove gospodin Devčić, pita može li se šta napraviti. Ja sam to jedva dočekao, drugi dan sam došao, to sam brzo riješio i tako. Na opće zadovoljstvo i meni i pučanima i posebno Devčiću koji zbog toga je robijao. Hrvatski obrambeni domovinski rat bio je težak i tragičan. Uz poginule branitelje i civile, srbijanski je agresor srušio i velik broj crkava. Jedna od takvih bila je i ona u Voćinu. U noći između 13. i 14. prosinca 1991. srbijanski teroristi ispalili su više topovskih granata u toranj crkve Pohođenja Blažene Djevice Marije i velikim je dijelom urušili. Nakon toga su aktivirali eksploziv i minirali crkvu u kojoj se nalazila velika količina eksploziva, uslijed čega je crkva potpuno uništena. Nakon miniranja crkve, u radijusu od 300 metara uništeni su svi stambeni, javni i gospodarski objekti. Inače, crkva je sakralni spomenik nulte kategorije. Crkva je tri put stradala. Najprije za vrijeme Turaka, možda tada čak i najmanje stradala. U Drugom svjetskom ratu partizani su zapalili cijelu crkvu, ostala bez krova godinama. Nestalo je tada i katolika,
nestali su naši, nesto naš hrvatski živalj. Do 63. Voćin nije imao svoga župnika. Crkva bez krova, zapuštena, u crkvi su zatvarali ovce, bez župnoga stana. Svake godine s ogromnom grupom djece, mladi, stari, koji god mogao, to smo negdje poveli, tako da je naš papuk odjekivao starim hodočasničkim pjesmama koje smo našli još kod tih starih žena. Slavili Boga, molili, krunice, pjevali cijelim tim putem, dolazili i kad najljepše mi bilo naveče kad smo bili ovdje u ovoj crkvi, mrak, crkva bez krova, zvijezde se vide, nebo, to je bilo toliko jedna ljepota upečatljivo, da valjda to nikada cijelog života ne mogu zaboraviti, tu ljepotu. Tada je uz pomoć kardinala Šepera, koji je bio veliki prijatelj sa gradišćanskim biskupom iz Gradišća, i s njegovom pomoći crkva je stavljena pod krov. I na koncu ovoga rata crkva opet na novo potpuno uništena do temelja. Tu je bilo jedno metar dva u zemlji gdje su te granate, taj eksploziv koji je postavljen, otišlo, sabilo dole, ostao jedan ćošak zvonika. Ja sam odmah drugi dan, treći dan, kad sam čuo 13. prosinca to stradanje i bombardiranje crkve, ljudi poubijani, doslovno neki mnogi zaklani u svojim kućama, starci. Išao sam na taj sprovod koji je tada bio u Slatini, jer ovdje je bila zbiljan potpuna pustoš. To da ste vidjeli kad smo im prolazili kroz Voćin taj dan, miris onog paleža, životinje mrtve po cesti leže. Krov crkve, građa, limovi, to sve razasuto po 100-200 metara uokolo. Sve još onome paležu, onome izgaranju. Nabiskup Kukarić je vodio taj sprovod. Obišao je on odmah isto ovu crkvu. I kak je on znao toliko lijepo govoriti i utješiti. Na ovim ruševinama crkve, koja je preživjela i tursko vrijeme, čovjek zaista nema riječi da izrazi osjećaj zašto je ta crkva srušena. Izdržala je toliko stoljeća, a sada je zaista ruševina do temelja. A u toj crkvi se okupljao narod Božji. Dolazili su hodočasnici iz ovog dijela naše lijepe domovine, molili su, slavili su Boga, slušali Božju riječ koja ih je odgajala za dobro, da čine dobro, da ljube Boga i da ljube svakog čovjeka. Tu se događao susret onih koji vjeruju, nadaju se i žele ljubiti. I sad je to ruševina. Ovo je materijalna ruševina, ali mi želimo da se ne dogodi ruševina u dušama. Da vjernici i na ruševinama svojih crkvi sačuvaju čistu dušu od svake mržnje i od svake želje za osvetom. Da s dostojanstvom podnesu i taj udarac u čvrstoj nadi, da ono što je mržnja rušila, da ljubav može ponovno graditi. Možda ne baš u ovakvom opsegu, ali ako se ovdje natrag vrate vjernici koji su ovdje prebivali, ipak će opet ovdje biti sagrađena makar i skromna crkva
i opet će se tu moliti, vjerovati, slaviti Boga i učiti zakon Božji. Razmišljalo se što dalje napraviti. Najprije je bila misao, nema vjernika, više se crkva ne može obnoviti, to su ogromna sredstva. Konzervirati možda taj zvonik, taj dio zvonika da ostane i sagraditi nešto manje. I opet, dragi Bog, vodi brigu. Došli vjernici iz Letnice. Došli nešto iz Bosne. Voćin se napunio vjernicima. Pomoć u obnovi Voćinske crkve pružio mu je i Zdravko Ronko, sadašnji član Hrvatskoga sabora, a nekadašnji župan i gradonačelnik Požege. Ova nastojanja da pomognemo crkvu u Voćinu, odnosno obnovu crkve, prvenstveno leži u uvjerenju mom i mojih sugrađana, dakle mojih Požežana, kojima je to najomiljenije svetište. Drugo, što se morao na neki način sanirati taj barbarski čin koji je učinjen prema ovoj crkvi. I treće, što je to doista jedna kultura života i postojanja na ovoj planeti. Nije to samo Voćin. 1. svibnja 1941. U Požegi je zapaljena sinagoga. 1947. dokrajčena i užasno devastirano židovsko groblje. Židova danas nema, ali ostaje u našoj memoriji. I kad sam došao na čelnu poziciju grada, ja sam prvo to dostojno dao da se obilježi mjesto gdje je bila sinagoga i u potpunosti obnovili židovsko groblje. Tu vam je i 20. studenog 1991. zapaljena, a potom minirana bivša pravoslavna crkva i parohijski dom. Evo primjera radi: humano preseljenje Hrvata ratne 92. iz Hrtkovaca u Kulu kraj Požege. Oni su tamo ostali bez crkve Svetog Petra. Nije li trebala pomoć za novu crkvu? 13. na 14. prosinca 91. kada je eksplozivom raznesena katolička crkva u Voćinu i poklano 45 ljudi. Nije li ljudski dati maksimum od sebe? Nema većeg grijeha nego zadirati u crkve, u džamije, u sinagoge, u hramove, jednom riječju u bogomolje u kojima se ljudi mole i koje su to sveta mjesta. Drugo, barbarima ne možemo i ne smijemo dozvoliti da uživaju u svom zločinu. I obnova je jedan od načina za to. Kad je u pitanju crkva u Voćinu, i to svetište je najomiljenije svetište Požežana, a oni su mi davali godinama povjerenje, bodrili me, a osim toga i ja sam davnih 60. godina prošlog stoljeća sa mojom bakom Paulinom išao u Voćin na proštenje. Ono kad se malo vidi, da je malo posla, onda je to puno najdelikatniji posla. Dio, najdelikatnija faza, da tako kažem, i onda ne možete točno reći, ali neka samo malo zatopli, pa onda je. Ovi elementi koji su dijelovi da budu sa ti otvori karakteristike gotike, pa su oni tako povišeni. Je ovo, rekli ti je ovo, od kamena lepano. U mojim nastojanjima, kada mi je pomogao da onu pomoć koju sam odredio za obnovu crkve Blažene Marije Djevice u Voćinu,
usmjeriti u dar Požežana za crkvu, za to svetište koje je najomiljenije našim sugrađanima. Uzvišeni oče biskupe, župna crkva i svetište Majke Božje u Voćinu potpuno su razoreni 13. prosinca 1991. godine. Nakon više od jednog desetljeća napora, popraćenih nemalim poteškoćama, crkva i svetište ponovno je podignuto na radost voćinskih župljana i brojnih marijinih hodočasnika. Sa zahvalnošću i Bogu i dobrim ljudima za pomoć u dovršenju ovog važnog dijela predaje vam novo izgrađenu župnu crkvu pohoda Blažne Djevice Marije i svetišta Gospe Voćinske, te vam uručujemo njezine ključeve. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost i mir svima vama u Svetoj Crkvi Božjoj. I s Duhom Tvojim. Predajem ključ ove crkve župniku i voditelju svetišta, velečasnu Mladenu Štivinu, te molim da otvori ulazna vrata za sveto slavlje. Sada će u oltarni grobak postaviti moči blaženog Alojzija Stepinca i povelju o posveti crkve. Evo, umreli su i Poljan, i Bulas, i Bifl, i Jordan, ali su ostavili ta svoja djela neprolazne ljepote i vrijednosti. I dan danas ljudi koji dolaze, svaki hodočasnik od najmanjeg djeteta do najstarijeg, kleči i moli. I slavi Boga, moli za sve darovatelje, mole se za sve te naše kipare, umjetnike, slikare koji su ovdje sudjelovali, mole evo dalje za mir, da ova crkva ostane u svojoj ljepoti, dalje svjedočiti vjeru ovoga naroda, vjeru naroda ovoga kraja. Thank you.
dijelo kipara Vulasa, koji je toliko želio isto se evo posvetiti, dati sve od sebe, da to napravi. Za vitraje smo pronašli slikara Bifla, koji, vjerujem, jedan tada najjači živući bio slikar, pogotovo za vitraje. Gospođa Dulčić nam je darovala nacrte za ove mozaike u kapelicama, tako da su kapelici svi ti prekrasni mozaici Dulčića i Ivančića. Na koncu još križni put je profesor Jordan. Tako da imamo u toj crkvi dijela najvećih tadašnjih živućih naših umjetnika, što je teško naći taj jedan sklad, tu jednu ljepotu, da je crkva toliko obnovljena i mnogi naši hodočasnici danas kažu i kad su dolazili prvi puta, pa znam, lijepo izvana, lijepo uređeno, ali da je iznutra, da je svaki detalj napravljen. Kaže, dakle, to istinu je jedno čudo, to je čudo naše drage Gospe Voćinske, koja nas je okupljala, koja nas okuplja, kojoj smo se molili, kojoj smo pjevali i koju uvijek, evo, njeznu slavu širimo i stavljamo se po njezin zagovor. Kako je, dragi Bog, velik. Kako nas, dragi Bog, vodi. Njegova su vremena, njegovo je kraljevstvo, njegova je povijest. Kako nas, dragi Bog, vodi, mogu drugi pokušavati ništiti, paliti, rušiti, ubijati. Evo, mi ostajemo ovdje, svjedočeći svoju privrženost, svoju ljubav prema Bogu. I zato kažem, kad god dođemo ovdje, s jednim posljednim osjećajima. Kad sve skupa to vidimo, Bogu hvala. I kako bi rekao Matoš, dok je srca, bit će i Kroacije. Sam obnašao dužnost gradonačelnika i župana, godila mi i njegova prisutnost. Bilo da je riječ o obnovi spomenika Presvetog Trojstva na našem baroknom trgu u Požegi, bilo da je riječ o postavljanju biste prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu kraj atletskog stadiona, odakle on 1990. godine pozvao Hrvate na pomirbu. Dakako, Jozo tu nije imao nikakve funkcionalne, niti bilo kakve druge poveznice s tim. Ali meni je ta njegova prisutnost godila. I hvala mu na tome. Hvala mu i na pomoći koju mi je pružio u trenutku kad sam namijenjena sredstva kao dar Požege usmjerio u svetište Gospe Voćinske. Što je vjera? Iz dana u dan ispunjavati volju Božju, raditi ono što negdje osjećamo da nam dragi Bog govori, ispunjavati, govoriti, voditi narod
propovjedati i tu svoju ljubav, tu svoju vjeru prema Bogu, prema Gospi, pokušati prenositi od najmanje djece koji s nama hodočaste iz godine u godinu. Velečasni Josip Devčić predvodio je zahvalno hodočašće vjernika Požeške biskupije u Rim na Uskrs 1998. 7. prosinca 1999. biskup monsignor dr. Antun Škorčević imenovao ga je prvim generalnim vikarom Požeške biskupije. Od 10. veljače 1999. u crkvi se nalazi i relikvijar sa svetim očima blaženoga Alojzija Stepinca. Relikvijar je izradio profesor Hrvoje Ljubić. Isti autor izradio je i relikvijar za moći blaženoga Ivana Merca, koje su u crkvu položene 10. svibnja 2004. Posebno je bio vezan uz kardinala Franju Kuharića, koji je bio čest gost u Stražemanu. Kardinal Kuharić je bio tako draga osoba, bliska svim svećenicima, svim bogoslovima. Bio je jednostavno uvijek voljena osoba. Pristupao je k nama i u razgovoru uistinu očinski. A unosio je uvijek te jedne crte svetosti, duhovnosti u svojim izlaganjima. To je bilo jednostavno užitak ga slušati. A i u privatnom razgovoru, kad smo se našli u blagovaonici zajedno, to je bilo toliko toga lijepoga i toliko toga prisnoga, da je za cijelog života će ostati u tom jednom lijepom svjetlu. Svoje umirovljeničke dane monsignor Devčić provodi u Stražemanu, uz crkvu koju je obnovio, s pogledom na zlatnu dolinu koju se još nije nagledao.